Tuđman je reka imamo Hrvatsku, ja vas sad pozivam i svi kažemo ponovo, imamo Tuđmana! Tuđman je ovdje u Splitu zbog vas! Imao sam privilegiju da budem blizu našeg predsjednika. Nikad mi nije dao da se miješam u politiku jer rekao nemaš pojma ni o nogometu, a kamoli o... Ali kako reče opet predsjednik Čiro? Moraju tvoji igrači igrat kao što se naši borci bore. Mi smo najveći ratnici na svijetu. To smo i dokazali. I ne bi bilo dobro da se neko zajebe, znaš. Ne bi bilo dobro. Dragi moji, Zahvalan sam i mom 100-godišnjem prijatelju Željku Kerumu. Ali ja se nadam da će Kerum pobijediti.